Znači, očekujem da krenu u siječnju i imamo znači, sad završnu fazu za glavni izvedbeni projekt i prezentirali bi to javnosti. Nakon toga ide, znači, ide postupak za izdanje građevinske dozvole, nakon toga ide javna nabava za izvođača radova i očekujem da ta cijeli proces završi u siječnju. Koliko dugo bi trebali trajati radovi? 15 do 18 mjeseci. Koliko će sve to zajedno koštati na kraju? Preko 30 milijuna eura po zadnjim procjenama projektanata. Imali smo sastanak prošli tjedan zadnji na tu temu. I kako će se to sve financirati? Hoće li to sve financirati grad? Ili će... Za sada, kako stvari stoje, će biti potpuno financiranje iz gradskog proračuna, budući da se radi o gradskom stadionu koji nema taj komercijalni, ajmo reći, potencijal kao Maksimir. Tamo je pri završetku studija koja bi vidjela da li je moguće da privatni kapital u potpunosti financira stadion, a da uz stadion izgradi dodatni sadržaj kao što su hotel, podzemna garaža, poslovni centri i tako dalje. I ukoliko je to moguće, onda naravno to je ono što čemu težimo, da što manje ili uopće ne financiramo to iz javnog, gradskog ili državnog proračuna. Međutim, da li će to biti moguće, ovisi se tako o cijeni stadiona i ovisi o cijenama gradnje koje idu nažalost u nebo, kao što znate vrlo dobro i u Zagrebu i u Hrvatskoj, ali i u cijeloj Europi, tako da studija treba dati odgovor na to pitanje, onda s obzirom na rezultate studije ćemo i vidjeti kako će model biti. Imat će četvrtu kategoriju UEFA, tako da se mogu igrati međunarodne utakmice klubskih natjecanja, europskih, ali isto tako i hrvatske reprezentacije na tom stadionu i da ona bude privremeni dom Dinama dok se ruši Maksimirski stadion i gradi novi. Ali neće biti, dakle, prvo će se izgraditi Grančevićeva, tek onda kreće rušenje Maksimira. Da, s time da te dvije godine, ajmo reći, znači, budući da očekujemo negdje da 26. za sezonu 26. bude izgrađena Krančevićeva, te, ajmo reći, dvije godine ćemo imati upravo vrijeme za arhitektonsko-urbanički natječaj, za sam Maksimirski stadion, isto tako će trebati napraviti taj model. Ako tu bude privatnog financijera, moramo napraviti javni natječaj ili za pravo građenje ili za neki drugi model. Tako da onda treba napraviti opet glavne izvedbene projekte, idejni projekt i tako dalje. Tako da ima tu još posla i zato se to radi paralelno. Tako da nije da će Maksimir čekati Krančevićevu, nego je to tako posloženo da dvije godine od sada, koliko treba za glavni izvedbeni projekt i javnu nabavu i za izvođenje radova u Krančeviću, bude pripremljena dokumentacija za Maksimir. I da onda Maksimir bude izgrađen krajem 2028. godine, kao što smo već rekli.